Kako se ti zoveš? U koju školu ideš? Da li imaš momka? Da li imaš momka? Momka. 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 Kako se zove? Marga. Da li se spominješ kad smo snimali film? Dva puta sam snimali film. A kad smo pitali da li imaš momka? Da, slušaj, mene se pitaju. A koji je to momak bio? To je mene. A on je bio? Mrka. Tako sam utali za neka. Da su otpada pa da se zafati. Recite Mirko, ispričajte kako ste upoznali. A to je sad velika priča. Pa ne mora biti velika. Pa u đačkom domu, pa poslije sam došao kod nje kući i nastala ljubav i onda poslije toga tak škola njezna, pa onda opet odgađanje i onda ljubav je to opet tu prevladala i tako smo se našli. Došlo i dijete poslije i evo nas sad opet tu svi zajedno. Snježko Bijelića od snijega, on ima okruglu glavu. Kao? Kao lopta. I on ima trne oči od ugljena i žutu kosu od sjena i lonac na glavi. A da li je on mršav ili debeo? Debeo. Debeo. Kako je debeo, Marijan? Debeo. Debeo. Da li je malo ili jako debeo? Jako debeo. Dobar. Ide. To ja uvijek provjeravam sve. Sve je u redu. Dobar. Ne bi ja pogrešio. Tako. Evo, samo malo. Hrabar kao kraljević Marko. Hrabar je kao Kraljević Marko. kraljević Marko. Dobar kao sunce. Dobar kao sunce. Mudar kao knjiga. Mudar kao knjiga. Mudar kao Knjiga. knjiga. Učim engleski. A dobro ćeš govarati, koliko ima Engleski doći? samo. Samo. A kako to? Zašto ti engleski ide slabo? Pa teško se izgovarati jezik. A zašto? Što? Mislim da nije ovaj problem izgovarati jezik, nego treba učiti A znate, engleski nije baš engleski, ali ne nešto sve. pitam ovako, how do you do? Kako si? I'm very well, thank you. How do you do? How do you do? Djeca će prave. Djeca će prave. Djeca su pravila Snješka Bijelića. Pravila Pravila. Snješka Bijelića. Snješka Bijelića. Što ti radiš večeras? Šta radim? Gledam televiziju, kad dođem s posla, pospremam stan. Ti pomažeš mami? Da. Ne. Jeste li kada vidjeli Snješka Bijelića? Djeca. Mirka. Ja sam vidjela Snježka Bijelića. Sibam na mašini. Krasi se. Kako dugo ste u braku?
Godinu dana. Godinu dana. A kako ste se upoznali? Pa upoznali smo u klubu. Kojem U klubu? klubu. Kojem klubu? Kako je ima klub? Gradski odbor. Veliki otpor. Da sluha. Veliki otpor. U Trukva. Da. Pričajte kako ste se upoznali. Pričajte kako ste se upoznali. Ajmo prikarak parati. Tako. Promada. Tako. A gdje vi radite? Lijepo. Ja radim Da. u Topta. A kakav je to posao? Dobro, pražda. Što radite? Što konkretno? Lepka, dvorica. Ovo. Ja dobro radim. Tako. Lepo. Imate li djece? Nemam treta. A kad ćete imati? Ima vremena. Ima vremena. Ententin, tate, tate, tavarakatin, tafate petate, tavarakatika taka, tafate petafate. Mitä se ti radio? Budem se na bolven. Da beba bude velika, ovdje ću otići da radi. Gdje ti nije? Kuda ćemo ići u subotu? Malo na igra. A gdje ćemo ići? Bilo kuda. Možete tamo, ba dobro. Imam auto. Ko će voziti? Moj muž. Hoćemo ići tamo u postice kod jedne moje kolegice. Može. Ona ima dvoje djece. Tako. Ja baja buha, fate petate, tate, tafate petate, tafate petafate petafate petate. Bilo posla, šta radiš? Ma studije radim. Studio kad ide u studio? Studio ide sutra na montažu. Sutra na montažu. A mene to mi djeren da idu drugi tjedan. A kad ti imaš to mi džerija? Imam to mi djeren, pola posla. Moram brda napraviti. I koliko zboja imaš? Koliko stranica? Još imaš puno stranica to mi džerija? Ne, nema puno, više od pola imam. Više od pola. A više od pola? Će ti neko pomoći? Ne moram, budem stigla do kraja druga tjedna. Budem stigla. Kako tvoj mali? Moj mali? A čuj, za sada jako dobro. Dobro, kako je star? Ima 5 godina. 5 godina. Puno. Sad u maju će stari biti 5 godina. A tvoj? Moja 8,5 mjeseci. Manje. 8 je sada najljepša beba. Eke pate pa, ti si mali zec, kike manga. A ja mala, vjeverica, eci peci pec. Eke pate pa. Oko. Sat. Sad. Zima. Zima. Šišmiš. Šešir. Miš. Miš. Šišmiš. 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 Ruka. Ruka. Okolo. Oko. Vrata su zatvorena. Vrati su zatvorene. Muk. Muk. Prut. Prut. Plug. Plug. Hum. Šum. Njuh. Njuh. Muklo. Muka. Gunj. Guj. Gudura. Guduran. Bruh. Bruh. Runo. Runo. Vuk po njuhu uđe u guduru. Vuk po njuhu uda u guduru. Ulovio je muhu. Ulovio je muhu. Nju vuku unutra, a ona brunda. A nju vuku unutra, a ona brunda. Buha mu je u uhu. Buka mu je u uhu. Umu se pomutio. Umu se pomutio. Put vodi preko huma u luku. Put vodi preko huma u luku. Što na umu, to na drumu. To je na umu, to je na drumu. Daj mu gunj. Daj mu guj. Umro je mujo. Umro je mujo. Bubanj muklo bubnja. Bubanj muklo bubnja.
Sutra idem u kino. Danas imamo školu poslije podne. Danas imamo školu poslije podne. Danas je srijeda. Danas je srijeda. Ne. Ja imam crvenu vestu. Ja imam crvenu vestu. Prozor je zatvoren. Prozor je zatvoren. Daj mi malo škare. Jel imaš puno posla? Puno posla imaš. Kako ti ide to? Kolika je norma? Koliko je norma toga? Kolika? Šta još radiš u Rijeci, ti nama pričaj. Da li gledaš brodove? Gledam, ne, zašto? Da, voliš more. Da li voliš more? Da li voliš more? Da li voliš more? Volim. Voliš, da li se kupaš? Molim kupa, ali ne znam plivati. Nisi naučio još? Ne. Moraš naučiti ovog ljeta. Kasno je. Kasno nije, kasno. Uče i odrasli ljudi plivati.